ispričaj mi noćas neku priču, jer ti ništa drugo ne znaš raditi. Dok gledam u sne kako se miču, pokušavam čuti to što ne znam shvatiti. Kuda odlaziš, kada bježiš, za kojeg to mjesta stvari krenu nizbrdo? Što te proganja, na što se ježiš, zbog čega sve ovo neće biti dovoljno? To što te proganja, taj grozni nemir, nešto radi o glavi, dječak u tebi više te ne pušta, ne bira načine. Obični ljudi to zovu odrastanje. Ispričaj mi noćas neku priču,